loše u tome ako jebeš danas sutra svoju učiteljicu? A što se tiče učiteljice, ne možeš reći da koga koja ima 37 godina da je stara. Da. To je najbolje. Sjeti se, sine, stvari ti se ne možeš sjetiti. Ja se sjećam sebe i svoje škole. A vi kad dođete u te godine, značite da će vam glavna preokupacija biti kako poševiti učiteljicu. Da li iz zemljopisa ili iz nekog drugog predmeta. Ja bi najrađe iz tjelesnog. Ona najbolje radi špagu. Za mene učiteljica pojam babe koja ima veliki jezik I veliku guzicu. grdogledi. Ona ima tak veliku guzicu da cijeli imenik izvuče iz stražnjeg i žepa na hlačama. Ja priznam da je to moja seksualna maštarija. Ja uvijek na večer kad sklopim okice i skinem propeler, onda zamišljam da sljedeći dan kad dođem u školu, da umjesto onog debelog patera, da će biti seksualno privlačna mlada učiteljica. Je ti pater mater. Što ako taj dječarac, taj dječarac 14-godišnji s kojim je spavala ta 37-godišnja učiteljica, šta ako on zatrudni? On je heroj svih svojih prijatelja i svih učenika u školi. On je heroj ulice. On je ispao jebač broj 1. Tako je. Zbilja, taj svijet je poludio. Nego, dečki, ja bi učiteljici neke još rekel. To su sad osudili, ali to bi trebalo u principu odobravati. Zake? Jer je učiteljica si je dala truda, a da nije naplaćivala dodatne satove praktične nastave i konzultacija, ona je lijepo dala si truda i pokazala je učeniku teoriju u praksi. Šte sam reći, treba i to uzeti u obzir da je ona iskoristila svoje vrijeme. Kad ima 37, da neke stvari navči decu, a ne da tu decu prepušta na milost i nemilost 60-godišnjim babama. Tako je. Zamisli da su učiteljica. Ja bi volio s takvom učiteljicom. I ja ću se tako odnositi prema vama. Zapeti u vlaku u snijegu. Ne bude imao dečko traume od mlade učiteljice, nego bude imao traume od stare. Od starog učitelja. Od tih starih učiteljica i njihovi muževi imaju traume. Ja a mislim kamo da se... ne školska deca? Djeco, nešto se događa. Pomaknite se u stranu, ja ću vas zaštititi. To su aveti sadašnjosti. Točno, to je mali gad od one šikse Dijane. Ti ćeš nositi križ kugasti na svojoj ruci i još se ne ispričavati. William! Crkni! Je li to Hitler ili mali princ William? Crkni, Ne, to derište! je mali Hitler. Ja ću vas zaštititi i ja ću se obračunati sam sa princom Williamom i njemu kao velikom zlotvoru. Sam ću mu ispaliti metak u guzicu. I osim metka, još ću mu zabiti i goli glogov u guzicu. Prinče Williame, najbosi. Srce je tužno, jer ga dado ovoj ženi. Sve što je mislila o Stipi, rekla je meni. A što me mrzi, da sam partizan, da sam izdajnik, da sam šarlatan, da sam cigan, baš tada jesam, kad moje srce za drugu ne zna. Jadranka, imaš ime ko more, Jadranka, srušilo si snove moje. Jadranko, ti si moja slatka tajna, zar od mene važnija bila je kampanja? Reci mi, Jadranka, reci Bonade, priznaj mi sve, hoću li kad biti tebi važan kao HDZ? Jadranka, srce, Jadranka. Jel ti znaš za koliko muhe u Africi pojedu žirafu? Ne znam. Za 5 dana, stari moj.